Dobar dan i dobrodošli u još jedan serijal u kojem vam pojašnjavamo uvjete natječaja koji se trenutno nalaze na e-savjetovanju ili koji su već objavljeni. Moje ime je Denis Pazman, ja sam konzultant za EU fondove u tvrtki Bandiera, a danas ćemo vam govoriti, danas ću vam predstaviti natječaj koji je izašao 2.9. a radi se o natječaju koji se zove Čitanjem do uključivog društva u sklopu Europskog socijalnog fonda Plus. Cilj ovog poziva je povećanje socijalne uključenosti pripadnika ranjivih skupina kroz razvoj i provedbu inkluzivnih usluga narodnih knjižnica. Stoga, prihvatljiv prijavitelj su ustanove koje samostalno obavljaju knjižničnu djelatnost, te su upisane kao narodne knjižnice u odgovarajući registar, a radi se o registru, znači upisnik knjižnica u Republici Hrvatskoj. Stoga, prihvatljiv prijavitelj su samo narodne knjižnice. Dodatni uvjet koje narodne knjižnice moraju zadovoljiti jest ishoditi suglasnost nadležne matične razvojne službe za uspostavu usluge pokretne knjižnice ili za unapređenje usluge pokretne knjižnice, te osigurati potporu jedinice lokalne, područne, odnosno regionalne samouprave o sufinanciranju usluge pokretne knjižnice. Projekt se može provoditi samostalno ili u partnerstvu, pri čemu je partnerstvo može činiti najviše 4 pravne osobe, a to su prijavitelj i 3 partnera. Partneri na projektu mogu biti umjetnička organizacija, udruga, ustanova ili jedinica lokalne ili područne regionalne samouprave. Važno je napomenuti da je još jedan od uvjeta da na razini prijavitelja ili partnera, ako je primjenjivo, kumulativno mora biti ostvareno najmanje 25% ukupnih prihoda u odnosu na ukupno planirane prihvatljive troškove projekta. Navedeno će se dokazivati godišnjim financijskim izvještajem za 2024. godinu. Drugi uvjet koji nisam stavio na ovu prezentaciju je da prijavitelj, odnosno partner, mora imati minimalno zaposlenu jednu osobu, što vjerujem da svako ko će se prijavljivati na ovaj natječaj ima i više od jedne zaposlene osobe, stoga taj uvjet će svi zadovoljiti. Druga važna stvar, znači provedba projekta mora se provoditi od 12 do 36 mjeseci. Ovaj natječaj namijenjen je znači ciljanim skupinama, to su djeca do navršenih 18 godina, mladi od navršenih 18 do navršenih 29 godina, te starije osobe 55 i više godina. Također i osobe s invaliditetom su prihvatljive kao ciljana skupina za koje je potrebno znači realizirati projektne aktivnosti. Kada sam već spomenuo projektne aktivnosti, idemo pogledati koje su to prihvatljive aktivnosti u sklopu poziva. U sklopu specifičnog cilja 1 imamo znači razvoj inkluzivnih usluga pokretne knjižnice u svrhu poticanja čitalačke pismenosti. Ovdje govorimo znači o razvoju usluge pokretne knjižnice, prihvatljive su aktivnosti koje se mogu odnositi na uspostavu nove usluge, to je kupnja bibliobusa, ili unapređenje već postojeće ako je bibliobusna služba već uspostavljena, a prijavitelj u okviru projekta nabavlja novi bibliobus ili oprema ga. Znači, rezultat ove prvog specifičnog cilja 1 je kupnja bibliobusa, bibliokamiona, kampera i tako dalje, dobro ne baš kampera, ali uglavnom znate o čemu je riječ. Specifični cilj 2 je razvoj čitalačke pismenosti ranjivih skupina sudjelovanjem u inkluzivnim uslugama narodnih knjižnica. U sklopu toga prihvatljiva je provedba programa narodnih knjižnica namijenjenih pripadnicima ranjivih skupina koju smo naveli u prethodnom slajdu u svrhu poticanja čitanja i razvoja čitalačke pismenosti. Ova aktivnost treba osigurati aktivnu participaciju pripadnika ciljanih skupina u svrhu jačanja njihovih individualnih sposobnosti i poboljšanja socijalne uključenosti te doprinos razvitku njihovih znanja i vještina.
Potrebno je razviti znači, minimalno 3 programa koji nisu povezani s aktivnosti razvoja usluge pokretne knjižnice, a svaki taj pojedini program treba trajati minimalno 10 školskih sati. Znači 45 minuta je jedan školski sat. Provedba online aktivnosti nije dozvoljena, a pozivom je propisano da minimalno 100 sudionika mora sudjelovati u tim programima. Oni će biti prihvatljivi ukoliko sudjeluju na najmanje 50, znači s minimalnim sudjelovanjem od 50% od predviđenog broja školskih sati pojedinog programa. Uz ova dva specifična cilja, odnosno projektnih aktivnosti koje će se razvijati, prihvatljive su i horizontalne aktivnosti, a to su komunikacija i vidljivost, te upravljanje projektom i administracija, te bez te dvije aktivnosti niti jedan projekt sufinanciran iz europskih fondova nije prihvatljiv, to jest ove dvije aktivnosti su obavezne u bilo kojem EU projektu, čak i u nacionalnim projektima, pogotovo komunikacija i vidljivost. Ajmo sada malo vidjeti koji su to prihvatljivi troškovi. Sada ovdje govorimo o dvije vrste, znači dvije skupine, to su izravni troškovi i neizravni troškovi. Neizravni su na sljedećem slajdu pa ćemo se njih dotaknuti kasnije. Izravne troškove dijelimo na dvije vrste, to su izravni troškovi osoblja i ostali izravni troškovi. Izravni troškovi osoblja, znači to su plaće zaposlenika koji će biti uključeni u provedbu samog projekta i to se dokazuje znači obračunskim platnim listama, bankovnim izvodima i OPPD obrascima, mogu se znači gledati kao stvarni trošak ili pojedinačnim takozvana SVJT metoda gdje pojedinačni troškovi se gledaju, znači računa se satnica na temelju njihovog godišnjeg bruto 2 iznosa. Što se tiče ostalih izravnih troškova, oni su povezani sa specifičnim ciljevima koje sam naveo u prethodnom slajdu. Tako primjerice za specifični cilj 1 imamo troškove nabave bibliobusa, bibliokombija, bibliokamiona ili pripadajuće tehničke i računalne opreme, namještaj za opremanje bibliobusa i drugo potrebno za stavljanje vozila u funkciju pokretne knjižnice. Ostali troškovi, znači to su troškovi nabave knjižničnog fonda, analogna i digitalna građa, didaktička oprema, specijalizirane knjižničke građe poput zvučnih knjiga, knjiga sa uvećanim tiskom, građa lagana za čitanje i ostalo za potrebe pokretne knjižnice. Također troškovi vanjskih usluga s područja informacijsko-komunikacije tehnologije, što bi obuhvaćalo primjerice izradu aplikacija koja omogućuje korisničku podršku, te troškovi vanjskih usluga za popularizaciju razvijene usluge i osvještavanja važnosti čitanja u borbi protiv socijalne isključenosti, kao što su troškovi promocije usluge pokretne knjižnice ili voznog reda bibliobusa, troškovi izrade vizualnog identiteta i sl. Ostali izravni troškovi povezani sa specifičnim ciljem 2 su trošak nabave radnih materijala za provedbu programa narodnih knjižnica, trošak opreme najma ili kupnja potrebne za provedbu programa narodne knjižnice namijenjeni pripadnicima ciljanim skupinama, bez koje program nije moguće provesti, troškovi vanjskih usluga za provedbu programa, tu primjerice mogu biti troškovi vaših partnera na projektu, troškovi povezani sa prilagodbom i adaptacijom sadržaja namijenjeni djeci s teškoćama u razvoju te osobama s invaliditetom, prijevod na znakovni jezik, audiotransskripcija i sl. Te drugi troškovi povezani sa sudjelovanjem ciljanih skupina u projektnim aktivnostima. Ovdje je prihvatljiv trošak osvježenja ili primjerice trošak putovanja. Komunikacija i vidljivost, znači obuhvaća sve materijalne troškove koji su povezani sa organizacijom informativnih događanja, infopultova, promotivni materijali poput flyera, letaka, infografika, poziva, troškovi osvježenja,
Zatim imamo troškove pripreme, oblikovanja i prijevod tiska promotivnog materijala, audiovizualnih sadržaja, brošura, letaka i plakata i njihova dostava. Trošak izrade promotivnih audio i video materijala, troškovi oglasa, objava, odnosno zakupa medijskog prostora, tisak, radio, televizija, internet i slično, te troškovi izrade mrežne stranice projekta. Komunikacija i vidljivost je ograničena na 5% od ukupno prihvatljivih troškova. I druga stvar, drugi troškovi koje sam spomenuo su neizravni troškovi koji se odnose znači na 15% na prihvatljive troškove osoblja. Ovi troškovi uglavnom rezervirani su za nekakve troškove koji variraju, to su primjerice računi za struju, nabava potrošnog materijala, uredskog potrošnog materijala i tako dalje, sve koje je teško definirati odmah na početku. I onda se gleda ti neizravni troškovi, to se ulazi u to, jel? Dalje, ono najzanimljivije je, što sve klijente zanima, to je ukupna alokacija koja je 15 milijuna eura, s time da prilikom prijave vašeg projekta najniži iznos iznosi 100.000 eura, dok je najviši iznos 800.000 eura. Stopa sufinanciranja, ovo već dugo nismo vidjeli u pozivima, je 100% ukupno prihvatljivih troškova. Znači, vi ne morate apsolutno ništa plaćati iz svog džepa za provedbu ovog projekta, osim nekih neprihvatljivih troškova ako ćete staviti u troškovnik ili ako baš želite dodatne neke stvari sufinancirati. Ali uglavnom 100% je stopa sufinanciranja. Rok za dostavom, poziv je objavljen 2.9. ali službeno prijava projekata počinje od 2.10. i traje do 31.1.2026. putem sustava e-kohezije. Što se tiče dokumentacije, zbilja je vrlo jednostavna, znači sastoji se od prijavnog obrasca, to je prijavni obrazac u sklopu sustava e-kohezije, ništa više nema papirnato, ne morate slati poštom niti nikakvim drugim načinima, znači tamo uđete u sustav, ulogirate se i kada završite sa svojom projektnom prijavom, stisnete send i ona odlazi kontrolnom tijelu na provjeru. Zatim imamo izjavu prijavitelja o istinitosti podataka, izbjegavanju dvostrukog financiranja i ispunjavanja preduvjeta za sudjelovanje u postupku dodjele, obrazac 1, on se nalazi znači na stranicama na kojima je objavljen poziv, standardiziran obrazac koji se koristi u svim projektnim prijavama, to jest na svim pozivima, tako da eto, tu nemate nikakve brige o smišljavanju samog sadržaja te izjave. Isto je tako i izjava partnera o istinitosti podataka, objavljen je obrazac na stranicama. Ono što vi trebate sakupiti to je zadnji godišnji financijski izvještaj za prijavitelja i za partnera ukoliko idete u partnerstvo s nekim na projekt. Također izjava jedinice lokalne ili područne regionalne samouprave o financiranju usluga pokretne knjižnice, obrazac je dostupan na stranici. Zatim imamo suglasnost nadležne matične razvojne službe za uspostavu usluge pokretne knjižnice, to nam je obrazac 5. Primjenjivo je ako se uspostavlja nova usluga pokretne knjižnice, znači ako nabavljate novi bibliobus, ako nemate razvijenu tu uslugu u sklopu vaše ustanove. Te ili suglasnost nadležne matične razvojne službe za unapređenje usluge pokretne knjižnice. Obrazac 6 primjenjuje se samo ako se unaprijeđuje postojeća usluga pokretne knjižnice. Znači i birate između obrasca 5 ili obrasca 6 koji je također dostupan na stranici. I dokumentacija za potrebe ugovaranja jediničnih troškova, to kao što sam naglasio, to je za troškove osoblja koji će raditi na provedbi projekta. Znači potrebno je dostaviti JOPPD obrasce, platne liste, također ovdje su prihvatljivi i regres, božićnica i uskrsnica, nemojte to zaboraviti, i platne liste za to i JOPPD obrasce za
isto te dodatne pogodnosti koje imaju zaposlenici. I bankovni izvadak, iako može i bez toga, jer se plaće isplaćuju preko COP-a, centralnog obračuna plaća, što znači da je vidljivo u sustavu da se plaća isplatila. U slučaju dodatnih pitanja, neko od kolega vam može pomoći vezano uz vaša pitanja, slobodno nam se javite na kontakte koje vidite na slajdu ili nas nazovite, mi ćemo vam vrlo rado pomoći i objasniti i kako se prijaviti i sve ostale uvjete natječaja vezano uz troškove, kako prilagoditi prijavu i tako dalje. U slučaju da imate društvene mreže, možete nas zapratiti na Facebooku, LinkedInu, Twitteru, TikToku, YouTubeu na kojem će biti dostupan ovaj video. Također imamo i drugih videa, možete slobodno pogledati, poslušati. Ako ima neki natječaj na koji ste prihvatljiv prijavitelj, slobodno nam se javite. Također dostupni smo i na Instagramu i na Whatsappu. Na našoj web stranici www.bandiera.eu možete vidjeti i ostale natječaje koji su trenutno otvoreni, pa u slučaju da vas nešto zanima, slobodno nam se javite, imamo i kontakt formu na stranici, tako da eto, očekujemo vaš mail ili poziv. Hvala vam puno što ste poslušali ovaj naš kratki tutorial o predmetnom pozivu i sretno vam bilo u prijavi vaših projekata.